Remi iz grupe Elemental zbog Thompsona bojkotira Porin. Na bojkot je pozvala i sve kolege glazbenike. To je gospođa, to je žensko biće. Onda vjerojatno je, čime vi pitate, napravila efekt. Razgovaramo o njoj, to nije dobro što razgovaramo o tome. Imali mjesta bojkotima, zabranama kad je glazba u pitanju? Pa neću ulaziti previše u to, ali ne slažem se i ne bi bojkotirao nikoga. Ja sam to prošla 2014. sve. Imala sam te godine Nirvanu, koja je, vjerujte mi, jedan od mojih najvećih hitova u ovih 29 godina, tako da sam vam sve rekla. Mene je jedino pogodilo da ko je ona da može zabraniti svome kolegi da se natječe za Porin, za nominaciju. Mislim, kako mi državi živimo ovo. Pjesma je uredna, nema nikakvih eksplicitnih riječi, sve dobro, ljudi volu. Alo, nema zabrane. Sve su to priče koje su načete već puno prije godina i naprosto, znaš, ono dođe čovjek i da više kažeš, nemam riječi. Meni totalno, da ne reče neku ružnu riječ, apsolutno sam protiv svakih zabrana. Mi smo svi ovdje zbog naroda. Ako narod ne dođe na koncert, znači ti si mrtav, nemate. Prema tome, apsolutno protiv svih zabrana i ta izjava nema, ne drži vodu. Šta se u biti njega više napada, on je jači. Tako da oni njemu samo rade uslugu. Pjesma, ako ne zna šta je bilo, obilježila proteklu godinu, pogotovo ovaj doček rukometaša i rukometaši koji su zaista sjajan uspjeh ostvarili, tako da ne vidim u čem bi bio problem. Slušaš šta voliš slušat, glasaš za što želiš glasat. Ako ne želiš glasat, nemoj glasat. Ne znam, ne osjećam se pozvan da bojkotiram nešto. Njega ljudi vole, on ima jednu ogromnu bazu publike, veseli me što ga je dobio i čestitam od sveg srca. Pa ja smatram da je Thompsonov novi album kvalitetan i dobar album. Vidi se da je stvarno radio puno na njemu i kvalitetne pjesme su proizašle iz toga svega. Samo jednostavno prati ga ta nekakva sjena. Ja se nadam da će se konačno nekako svjetlo upaliti pa će te sjene nestati i da će čovjek moći funkcionirati na način kako on to stvarno zaslužuje kao čovjek i kao otac i kao glava porodice.